idealna prilika da i ti ljudi koji su se odlučili za jedan izazovan život, a središnji uspješan, dobiju prostor za svoju promociju. Ja mislim da sam sve rekao, još jednom zahvaljujem partnerima, znači Špavi, Ministarstvu poljoprivrede i Hrvatskoj radio televiziji što su ove godine uz 9, a dogodine vam moramo napraviti veliki show za 10. Što da vam kažem. Hvala vam lijepo. To je naša već dugogodišnja strategija i osobno mogu reći naše uvjerenje da je to naša uloga. Mi praktički od samog početka surađujemo sa OPG-ima, znamo sve poteškoće, što znači veliki sustav i sa manjim proizvođačima, ali upravo u tome je naša prednost ovakvom projektu. Mi vidimo našu ulogu kao prodajni kanal, gdje oni mogu svoju robu ponuditi kupcima i van svoje regije. Mnogi imaju prodaje na sajmovima, prodaje na kućnom pragu. Za to vrijedi drugačije pravilo nego kad se možete prezentirati u jednom trgovačkom lancu. Tako da taj put od proizvođača do poduzetnika je ono što nas zanima, gdje želimo biti podrška. To je ono područje gdje mi možemo biti podrška i savjetodavac OPG-ima. Evo, mi direktno surađujemo sa 13 OPG-ova, ali ukupno sa 120 putem prikupljivača. To je onaj karika između koje često treba da bi se omogućila suradnja sa trgovačkim lancima. Novost, u ovoj godini imamo mogućnost, svi kandidati mogu se prezentirati u 5 Intersparova, znači od Rijeke do Splita i Čakovca do Osijeka, mogu na štandovima koje mi omogućimo na Šparovoj tržnici, znači u trgovini, da prodaju svoju robu. To je jedna ponuda koju smo dodali, znači na taj način želimo poticati takav prodavački pristup, da tako kažem. Hvala lijepa. Evo, poštovane dame i gospodo, predstavnici medija, kolegice i kolege iz ministarstva, cijenjeni i dragi partneri, glavni uredniče Večernjeg lista i predsjedniče uprave Špara, lijepo je još jednom biti u ovoj prigodi na predstavljanju ovogodišnjeg Zlatan vrijedan, skoro pa jubilarnog, čestitati na svemu što se događalo u ovih 9 godina i iskazati evo i radost i zadovoljstvo i počašćenost činjenicom da sam imala prilike upoznati niz vrijednih poljoprivrednih gospodarstava koji istovremeno poštuju i tradiciju, čine prepoznatljivim svoj kraj, no i kako su predvodnici novih i inovativnih praksi. Poznavanje njih je bilo otkriće za mene, upoznavanje njih putem medija i putem partnera predstavlja otkriće za cijelu Hrvatsku i zato se ja uvijek iznova radujem ovom projektu koji je svake godine sve bolji i bolji. Mi smo ponosni što na neki način u posljednjih 9 godina smo pričali priče koje su možda u toj prvoj fazi promovirale ostanak na zemlji, povratak mladih obitelji na gospodarstva, no u proteklih nekoliko godina, što me posebno veseli, na što sam ponosan, više smo na neki način promoviramo izvrsnost. Priče koje smo gledali na početku OPG-a i današnjim pričama imaju puno poveznica, ali imaju puno iskoraka. Danas pričamo priče o uspješnim malim srednjim gospodarstvima, čiji proizvodi imaju i dodatnu vrijednost. Ti su proizvodi, zahvaljujući Šparu, završili na policama trgovina i postali su dostupni širokim potrošačkim skupinama. Što nam to govori? To nam govori da ulaganje u kvalitetu, ulaganje u izvrsnost, u obrazovanje tih mladih poljoprivrednika donosi, neću više govoriti prve plodove, ali poslije proteklih nekoliko godina već imamo generacije, njih koji su uspjeli ne samo vratiti se na zemlju, ne samo pokrenuti proizvodnju, ne samo nadograditi, nego poraditi na izvrsnosti i otići taj korak dalje da stvore i dodatnu vrijednost svojih proizvoda.